U ovom tutorialu ću vam pokazati neka osnovna podešavanja boja interfejsa u AutoCAD-u. Kada instalirate AutoCAD program, vjerojatno će vam interfejs izgledati ovako. Imaćete ovaj beli kursor, odnosno končanicu, i imaćete crnu pozadinu. Pošto je to ovako izgleda malo dosadno, sad ću vam pokazati kako to da izmenite. Uđite u Options pomoću Options komande, a skraćenica za nju je OP i Enter, i otvorit će vam se ovaj Options dijalog. Kada ste u njemu, uđite ovdje u ovaj Display karticu i idite dole na Colors. U Drawing Window Colors dijalogu imate ovaj ovdje padajući meni, odnosno Scroll meni, u kome imate sve šta možete da podešavate. Naprimjer, imamo ovo Uniform Background. Sad je to izabrano, odnosno selektovano, i sad možemo da promijenimo boju ove pozadine. Ovdje imate mali preview prozor u kome možete vidjeti izmene koje ste napravili. Sad ćemo ući ovdje u Color i pošto ne želimo da bude neka od ovih boja, kliknut ćemo ovdje na Select Color kako bi izabrali precizno boju pozadine. Meni se dopada, na primjer, kad je ovako malo siva pozadina, tako da ću izabrati ovdje neku nijansu sive koja mi odgovara, na primjer ova 36, 36, 36, to je čisto broj boje, tako kompjuter vidi boje, i kliknut ću OK. Sada ću doći ovdje na Crosshairs i čekirati, i to se odnosi na ovu končanicu, odnosno kursor u AutoCAD-u. Ući ću ovdje u Color menu i stavit ću da bude crvena. Mogu, na primjer, da dođem na ovaj Grid Major Lines, to se odnosi na ove glavne linije grida. Imamo ove glavne linije i onda imamo ove sekundarne linije iza. Na primjer, želim da mi ostanu ove sekundarne linije takve kakve su, a glavne linije želim da izmenim, tako da ću ući u ovaj menu, iću na Select Color i izabrat ću da budu malo ovako neka bordo varijanta tih linija mreže. Kliknut ću OK, možda još malo tamnije. I, na primjer, imamo ove Snap opcije i ovaj Snap Tracking. Na primjer, želimo to da promijenimo da ne bude ovako zeleno, sad ćemo to da nađemo. Evo ga ovdje, Auto Snap Marker, to se odnosi na ovo. Otvorit ću ovaj menu i stavit ćemo, na primjer, da bude neki plav. Izabrat ćemo ovdje koliko želimo da bude svetlina te boje, na primjer ovako, i kliknut ću OK. Nakon što smo napravili ove izmjene, evo vidite, ovdje se već izmenilo ovo. Kliknut ću Apply and Close. I sad, na primjer, još hoću da promijenim veličinu končanice na mom ekranu. Sada je 5, to je ona mali kursor. Želim da pokriva ceo ekran kako bi lakše mogao da ga koristim, tako da ću ovo pomeriti na 100 i kliknut ću OK. I vidite, sad imamo ovu sivu pozadinu. Imamo ove crvene linije, možda se slabo vide kod vas na ekranima, kod mene se vide sasvim OK. Imamo tu malo sivkastu pozadinu i sad kad pokrenemo, na primjer, Line komandu, kliknut ću L i Enter, napravit ću jednu liniju i sad kad pokušamo da povežemo drugu liniju, vidite kako je ovaj snap sad plave boje. Tako možete da podešavate boje svih stvari u vašem AutoCAD programu.